U organizaciji Ureda za informiranje Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj prošli je tjedan održan okrugli stol na temu proizvodnja hrane u Hrvatskoj i Europskoj uniji. O raznim aspektima ekološke proizvodnje, zakonskoj regulativi te pitanju GMO proizvodnje raspravljali su relevantni stručnjaci. Ivan Jakovčić kao član Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj sudjelovao je u izradi izvješća o prijedlogu uredbe Europskog parlamenta i vijeća o ekološkoj proizvodnji i označavanju ekoloških proizvoda. Ova tema vezana za organsku poljoprivredu ili biohranu, ekohranu i ja kao izvjestitelj u sjeni za novi zakon koji će EU donijeti na tu temu, moram reći da, nažalost, procedura ide jako sporo. Dosadašnji zakon koji je na snazi je naravno dobar zakon, međutim zahtjeva brze promjene, jer imamo problem takozvanih mix farmi gdje se proizvodi na konvencionalni način poljoprivredni proizvodi i na bio način, međutim često imamo miješanje jednog i drugoga i onda ne znamo na kraju koji je to bio proizvod. Onda imamo drugi problem, razina onečišćenja koje neki bio proizvod može imati. Ne postoji jasan propis koja je to razina i to isto tako dovodi nas u konfuziju, jer imamo jedinstveno europsko tržište koje ima jedinstvenu biomarkicu, onu zelenu markicu sa zvjezdicama u obliku lista. I mi ne možemo imati istu oznaku za različite vrste onečišćenja proizvoda. Prema tome imamo dosta problema sa time. Ono što je bitno, Hrvatska ima ogroman potencijal. Ja sam i predložio da Istra postane prva bioregija kao takva u Europi. Imamo ozbiljne mogućnosti, naročito nakon što smo sada uspjeli ukinuti logiku izgradnje Plomina u Plominskom zaljevu. A s druge strane, imamo potencijal naše poljoprivrede koja je već krenula u biohranu, proizvodnju bioproizvoda. Prema tome, ja vjerujem da Istra može po tom pitanju početi ponovno prednjačiti u EU.